Dobar dan svima. Pred nama je još jedan all-star djevojčica u ligi iz E13. Danas, nažalost, vidit ćete mene, ja sam jedan u četiri. Jedan povjerenik nam je završio u bolnici, tako da nemam trenutno pomoć. Pa molim vašu pomoć da budete strpljivi dok to sve ne obavim. U ligi iz E13 natjecalo se 6 ekipa. 6. mjesto zauzela je ekipa ženskog košarkaškog kluba Koprivnica. Peto mjesto zauzela je ekipa ženskog kluba Vindi. Četvrto mjesto zauzela je ekipa ženskog košarkaškog kluba Virovitica. Treće mjesto zauzela je ekipa košarkaškog kluba Radnik. I uručiti pehar i medalje. Evo možemo početi dalje. Drugo mjesto zauzela je ekipa ženskog košarkaškog kluba Radost iz Čakovca. Pa ćemo i tu podijeliti ekipa pehare i medalje. I prvo mjesto osvojila je ekipa ženskog košarkaškog kluba Podravac iz Vinja.
A sad pričemo na listu najboljih strelaca. Peto mjesto sa 173 postignuta koša imala je Tena Popović. Četvrto mjesto sa 194 postignuta koša Ana Marija Brunović. Treće mjesto sa 225 postignutih koševa bila je Lana Popović. Drugo mjesto sa 269 postignutih koševa bila je Iva Šoš. I na prvom mjestu je Asja Kazabović i žensko košarkaško kluba Radost. Naravno, kao i svake sezone, trenerima je bilo najteže. Trebalo je odabrati najbolju igračicu. A bilo je vrlo uspjeha. Pa ćemo ovako. Šesto mjesto po izboru trenera dijelili su igračice Lana Gršić, Petar Sajko i Iva Brgarić. Sa jednim glasom. Sa tri glasa. Četvrto i peto mjesto dijele Bruna, Brunović Ana Marija i Popović Tena. Na trećem mjestu je Lana Popović sa 14 dobivenih glasova. Na drugom mjestu je Asja Kazabović sa 15. I najbolja igračica lige je Iva Šoš, žensko košarkaško kluba Podravac sa 16 glasova. Thank you.
Bravo. Там много. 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 Там
Uzmi tvoja. Thank you.
Thank you.
Nastupka gas. Wow.
Bravo. Thank you.
parovima. Znači, po dvije igračice koje su pozvane, ona koja ima bolji rezultat ide u sljedeći krug. Prvi par su Brunović, Ana Marija i Popović Lana. Prva puta Brunović, Ana Marija. Yeah.
3. Three.
Ana Popović. Sljedeći par su Iva Šoš i Iva Predarek. Iva Šoš i Iva Predarek.
Shoot!
Thank you.